Srednjoazijski ovčar je jedno od najstarijih pasmina pasa na svijetu, a još uvijek vole obitelji i obitelji vole njih. Zašto? Kao i svaka pasmina pasa, i ovi kućni ljubimci imaju razne dobre, ali i loše osobine koje je potrebno poznavati prije nabave psa. Želite li vidjeti koje? Prije nego krenemo s listom najvažnijih karakteristika, pozivam te da se pretplatiš na kanal svih ljubitelja životinja, te da pozoviš svoje prijatelje na društvenim mrežama da učine isto. Slijedi top 8 najvažnijih karakteristika srednjoazijski ovčar pasmine pasa. Prva karakteristika, karakter. Srednjoazijski ovčar pas je veliki, snažni, izuzetno samostalni i zaštitnički nastrojeni kućni ljubimac. Kako se srednjoazijski ovčari ponašaju prema djeci? Oni su prijateljski psi koji vole djecu, a posebno u svojoj obitelji, te će u blizini djece biti prijateljski i zaigrani. Ipak rana socijalizacija je apsolutno neophodna i također kao i kod svake pasmine pasa, preporučujem da nadgledate interakciju psa i djece. Naime, pas je često agresivan u situacijama kada pokazuje znakove dominacije, ga nešto grize za uši i rep, ga se povlači za uši i rep, spava i jede. Kako se ponašaju prema strancima? Prema strancima će biti suzdržani, nepovjerljivi i neće se bojati. Dakle, nisu prijateljski nastrojeni prema strancima i ponekad će vaši prijatelji teže doći do vaše kuće pored ovih čuvara. Kako se ponašaju prema drugim psima? Oni su poznati kao psi koji će voljeti sve svoje članove obitelji, uključujući i one manje poput mačaka ako su naučeni na njih. Dakle, naučite ga kako se ponašati prema drugim psima, mačkama i ostalim životinjama, te nećete imati nikakvih problema. Je li srednjoazijski ovčar agresivan pas? Oni su zaštitnička pasmina pasa i nisu previše prijateljski prema strancima i životinjama koje ne smatraju svojim članovima obitelji. Ipak nisu agresivni psi i ako postanu agresivni, za to postoji i dobar razlog. Druga karakteristika, koliko dugo živi srednjoazijski ovčar pas? Oni žive 12 do 15 godina. Treća karakteristika, kako dresirati srednjoazijskog ovčara? Dresura srednjoazijskih ovčara nije lagana i kod ovih pametnih i neovisnih pasa jako je bitno da što prije započnete s dresurom poslušnosti. Uspješna dresura srednjoazijskih ovčara zahtijeva poznavanje tehnika dresure pasa, postupnost, strpljenje i upornost, autoritet i poštovanje te početak u ranoj dobi. Četvrta karakteristika, briga. Ovi psi zahtijevaju srednju razinu aktivnosti i vole kada imaju dvorište gdje šeću, te uz jednu šetnju dnevno zadovoljit će svoje potrebe za fizičkom aktivnosti. S druge strane, potrebno ih je češljati jednom tjedno, kupati jednom mjesečno i čistiti im zube 3 puta tjedno. Peta karakteristika, težina. Ženke srednjoazijskih ovčara teže 40 do 65 kg, a mužjaci 50 do 79 kg. Šesta karakteristika, visina. Ženke srednjoazijskih ovčara narastu 60 do 69 cm, a mužjaci 65 do 78 cm. Sedma karakteristika, jesu li skloni bolestima? U pravilu radi se o zdravim psima, ali potrebno je pripaziti na znakove displazije kukova i laktova. I osma karakteristika, hrana za pse. Kao i kod svake pasmine pasa, potrebno je da hrana za pse bude kvalitetna kako bi vaš psić bio zdrav i lijep, te bi konstantno trebao imati pristup svježoj vodi. Kada su ovi psi dobar izbor za vas? Srednjoazijski ovčar psi su dobar izbor ako tražite obiteljskog psa čuvara dvorišta te zaštitničkog i zaigranog psa za djecu. Srednjoazijski ovčar psi nisu dobar izbor ako želite psa koji je prijateljski nastrojen prema svima i kućnog psa. Ako znaš za još neke karakteristike koje sam propustio u videu, imaš sugestije ili dodatne informacije, svakako ostavi komentar ispod videa. I na kraju, ako ti se video svidio, još jednom te pozivam da podijeliš video sa svim prijateljima i prijateljicama na Facebooku i drugim društvenim mrežama, te da lajkaš video i pretplati se na kanal svih ljubitelja i ljubiteljica životinja. Želiš li vidjeti više? U opisu sam pripremio linkove na top 10 najodanijih, najpametnijih, najubojitijih, najljepših, najmanjih pasmina pasa na svijetu i još mnogo više. Sačuvajmo naše kućne ljubimce zdravima i veselima, lijep pozdrav!